ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet i ja ću sad s vama podijeliti jedno mišljenje vezano za bitcoin brutalni podaci su došli velika velika stvar za bitcoin velika velika vijest za bitcoin u ovom trenutku nevjerojatni podaci nam govore u posljednje četiri godine bitcoin je dosegnuo najnižu točku ne po cijeni nego je bitcoin dosegnuo najnižu točku po broju bitcoina koji se nalaze na svim mjenjačnicama kad se zbroje u svijetu 2.245.047 tisuća i četrdeset bitcoina ukupno nalazi se na svim mjenjašnicama i samo toliko bitcoina u ovom trenutku je moguće kupiti na tržištu a to nam govori sljedeće: ljudi su shvatili što je potrebno da bi se dogodilo ono što svi očekuju jednom tjedno jednom mjesečno. Kupiti Bitcoin i isti tren ga skloniti na novčanik sa mjenjašnice. Kupiti Bitcoin, skloniti ga sa mjenjašnice. Kupiti Bitcoin, skloniti ga sa mjenjašnice. I znači korisnici, ljudi koji vjeruju u ovu priču, znači fanovi Bitcoina, investitori, oni rade jednu veliku nestašicu i oni će Bitcoin dovesti do toga uskoro, Doveš će ga do toga da ga doslovno neće biti, neće ga biti. I onda dolazimo do halvinga, dolazimo do toga da će se sve teže Bitcoin stvarat. S jedne strane imamo, s jedne strane imamo pad, pad stvaranja Bitcoina, znači novi Bitcoina će biti sve manje i manje i manje, a s druge strane imamo jednu novu kulturu koja kaže svima skloni Bitcoin sa Prvo kupi Bitcoin, da ga je sve manje, e onda ga skloni, samo promatrajte. Ima ona izreka, dobra izreka, jako dobra izreka koja kaže sljedeće. Kaže, nemoj čekat pravi trenutak da kupiš Bitcoin. Kupi Bitcoin i čekaj.